Granada, piel sangrentada, ventana rasgatoro, perché conserva nel bruco veloso cosmoro. Sueño de belle gitana, cubierta de flores, y beso boca de grana, cosa manzana que me habla de amor. Osmogodišnjakinje trebaju novi bicikl, nove lutke, nove bilježnice, haljinu i lakirane roza balerinke. Osmogodišnjakinje ne bi smjele trebati kemoterapije, česta putovanja u Zagreb, bolničko liječenje i suze roditelja. Vanessa je vedra, vesela, pametna i svjesna djevojčica. Danas s navršenih 8 godina za sobom ima već 2 operacije, a otkako joj je u 2 navrata dijagnosticiran Wilmsov tumor. Prošla je i 17 kemoterapija, snažno se hrvajući s bolešću. Danas se poslije 2. operativnog zahvata oporavlja kod kuće, ali liječi u Klajićevoj u Zagrebu, u klinici za dječje bolesti, kao i u osječkom KBC-u. Kao nevjerojatna inspiracija svima, gotovo kolosalnim optimizmom nosi i sebe i roditelje kroz liječenje, hrvajući se kao i svako dijete sa školskim obavezama i dječjim brigama i željama. I dok brojni među nama svakodnevna veselja i sitnice doživljavaju i prihvaćaju kao naravnu stvar, Vanessinim roditeljima treba samo jedno. Vanessi ne manjka ljubavi, vedrine, dječjih radosti, optimizma i ambicija. Vanessi ne manjka ni želje ni volje na putu ozdravljenja. Tek malo vaše pomoći. Uplatom na žiroračun kod Hypo Alpe Adria Bank, HNK u Osijeku za Vanessu. HR 84 25 0000 9 crtica 11 02 000 707.